Nevermind. Dobrodošli u 10. izdanje podcasta Nevermind. Uglavnom imamo jedan debeli povod zašto nekog zovemo u goste, a u ovom slučaju to se dupliralo i imamo dva vrlo velika povoda zašto nam je današnji gost pisac, reditelj i kreativni direktor RTS-a Boris Miljković. Borise, dobrodošli u Nevermind. Dobrodošli. Pa ja sad, ako sam debeli razlog, kako se truditi da svako slučaj radim na tome, ali evo, u pravu ste, možete i dalje da nastavite da idem u tom smeru. Da idem u tom smeru, tako je. Ja zaista, na stranu što volim da koristim taj epitet, u ovom slučaju je zaista opravdan jer vama je nedavno vaš poslednji film koji ste snimili imao premijeru. U pitanju je film o Marini Abramović koji se zove Povratak kući, Marina Abramović i njena deca, a uporedo s tim nekako vrlo skoro je objavljena i vaša knjiga, roman Jugosloveni. Pa zbog toga taj dvostruki povod za vaše gostovanje. E, bih teo da dodam još ako hoćete da trostruke ima još da. I taj je verovatno što mene tiče najvažniji jer je došlo do poslednjeg izdanja mog deteta, to je moj 4. sin, moje 5. dete koje se rodilo evo 24. novembra. 4. reizdanje. Tako da, apsolutno najvažniji razlog, da. Da, nije ni to loše u debelom povodu. Dobro, Boris, neka to onda bude prvi razlog, a ova dva ćemo skrajnuti. Kako se zove? Zove se Dren. Dren, divno ime, da. Eto, da bude. Pa kad čovjek dobije dete u ovim godinama, onda moram da ga častim imenom koje će mu na neki određen način pojačati imunitet. Pa ja nisam do sad stvarno čula da se neko zove Dren, ali baš mi se dopada. Zdrav kao Dren, znam, ali evo vraćamo se u ono vreme kada je Vuk Karadžić dobio ime Vuk da bi se... Tako je, dobro, nomene slomen. Lepo, lepo, čestitamo Borise. Razgovor možemo da počnemo od filma, on je nekako najskorije izdanje vašeg rada. Film je imao svoju svetsku premijeru na Filmskom festivalu u Sarajevu. Naša srpska premijera je bila malo skromnija, bila je online preko jedne platforme koja se zove Moj Off. Da li je ovo prvi put da lansirate u život film na taj način? Pa, jeste. Prvi put je ne samo meni, ja mislim da je prvi put mnogim filmovima da se lansiraju preko platformi i u nekom neobičnom bioskopu koji je online. Baš sad evo kad razmišljam, pravim s tim što nije jasno zašto oni tu svoju platformu zovu Moj Off, kad je moj on, mislim, realno. Ali... S druge strane sam malo i uzbuđen tom činjenicom da, kako kažem, imam utisak kao da se proširuje mediji. Sad to je bioskop koji nema određeni broj mesta i ja pretpostavljam da uz dobro društvo i neko piće koje čovjek voli da pije dok gleda film i toplinu doma se može napraviti, kao kažem, novi izlazak na premijeru. Možete svog partnera i partnerku da izvedete, a da niste prekoračili prag kuće, što nije loše. E sad, u određenim okolnostima. E sad, mi svi volimo tamu bioskopa i taj kolektivno to uzbuđenje i tako dalje, za koje ja lično mislim da pripada jednom repertoaru mitologija raznih. Mislim da se to izgubilo i da to pričamo tako napamet, volimo mrak i tako dalje. Ja sam lično, ako vas to zanima, sigurno vas zanima, gorimo od želje. Prestao da idem u bioskop jer je u našoj zemlji bioskop postao tortura supermarketa sa malim bioskopskim salama čiji je zvuk nasviran do nepodnošljivosti i u društvu adolescenata, klinaca, naravno nemam ništa protiv toga, ali to prosto nije ona mala kinosala. Da, evo sad su to načosi, šejkovi. I vi ste prosto, kako da kažem, usred jednog supermarket događaja sa nečim što bi trebalo da bude neki emotivni... Pa konzumerstvo je i tu uzelo danak. Tako da puno nas je spontano nekako odustalo od toga i kući gledamo filmove. Samo da dodam još i tu osobinu srpsku da mi te filmove uglavnom koje gledamo krademo sa nekih drugih platformi, sa Pirate Bay-a i tako je, jer nemamo dovoljno novca, nemamo ni tu naviku da platimo umetnicima kartu. Automehaničaru će vam platiti koliko god hoćete, ono koja popravlja veš mašinu, ali dati umetniku novac je, kako kažem, gotovo ponižavajuće i to je neko iskustvo koje svakako treba izbeći i zato je, kako da kažem, ta stvar takva kao što jeste i zato mogli bi da širimo tu čitavu priču, ali zato nam po zidovima naših stanova visi to što nam visi. Lepo. Da, tačno, da. Ali kada je reč generalno o tom off i online izdanju sveta u kojem smo sad. Zanimljivo je baš u filmu o Marini, vašem, mislim da je izložba Čistač završena baš negde kad je korona kretala. Otprilike je, čini mi se, možda par nedelja nakon toga već su krenuli lockdownovi i tako dalje. I onda u tom smislu i kraj te izložbe pa i vašeg filma negde bio na neki način omaž onom starom svetu, da se kroz dodir na neki način osjeti emocija. Da li ste se čuli sa Marinom posle toga i u poslednje vreme i kako je ona reaguje na ovaj život? Mislim da sam baš danas video neku vest da je ona pozvala ljude da nešto kroz kontakt sa drvećem iskažu šta misle o 2020. godini. Šta biste vi sad recimo rekli tom drvetu? Pa evo, da vam odgovorim na pitanje po redosledu pitanja. Dakle, čujem se sa Marinom i s njom se čuo i, ko kažem, razmenili smo slike, poruke. Pre neki dan ona je 30. novembra imala rođendan, pa prosto, kao kažem, je to bio povod da se čujemo ili vidimo i tako postala mi jedan prizor iz svoje kuhinje gde se ona sad nalazi, tamo u Upstate New Yorku, u Hudsonu, u svojoj pidžami ujutru, kako sedi ispred jedne male torte sa jednim brojem na toj torti, koji je to broj, ja vam to neću reći, ali Marina je inače vrlo duhovita osoba, iako se to iz njenog rada ne može reći u tom smislu, ona deluje kao neko ko je mnogo dramatičniji nego što jeste, ona je jedan od onih ljudi koji ima beskrajnu kolekciju viceva, na primjer, kako na srpskom, tako i na engleskom. Masnih ili? I masnih i posnih, kako da možete da birate. Sad, šta Marina priča sa drvećem, to ja ne mogu da vam kažem, tačno. Ja verujem da je to njoj palo na pamet, jer ona živi okružena drvećem. Da, to je gore, to je onako malo šmart. Da, ona živi na jednom imanju, koja u jednoj kući, koja, kako bi već, u osnovi je zvezda, mislim, šta bi već moglo biti za Marinu, mislim i tako, i vrlo je lepa, jedna neobična građevina, o njoj i pišu Amerikanci, to je jedan arhitektonski tako podvig. I ima jedan potok koji prolazi, koji je pritoka Hudsona, ima puno drveća. Ja pretpostavljam da čovjeku kad se probudi ujutru i vidi to silno drveće, padne na pamet da pročekulaju. Sjećam se da je Erik Satie svojevremeno pričao o svom iskustvu kako bi imao običaj da se zagrli sa jednim velikim drvetom i da onda tom drvetu kaže o, kako si ti dobro drvo, a sad sa njemu drvo kaže, to sad ne znam, ali pa nije, ali on je to nama odsvirao. On je to lepo odsvirao, da. I tako da mislim da je taj kontakt ljudi i drveća poprično blagotvoran. I po ljude, ne znam, morat ćemo drveća, pitamo kako njima, ali po ljude okej. Da, ali dobar je taj njen humor. Mislim da se on vidi i u filmu, iako je malo sakriven i malo je upakovan u tu njenu nekad krvavu ozbiljnost. Ali recimo meni je lično najpotresniji deo filma, ali na neki čudan način istovremeno i duhovit i smešan na neki banalan način, ali njen obilazak stana u kojem je odrasla nakon toliko godina kada više nije mogla da dođe i pokušavala je da dođe, ali nije uspevala. I onda je to bilo isto vreme, kažem, meni makar kao gledaocu je delovalo potresno, ali nečeg je bilo i duhovitog. Bilo mi je dirljivo, ali sam se i smejao. Ne znam da li da se osjećam loše sad što sam se smejao na te scene. Ali ono što je interesantno za tu scenu, ta scena se takođe pojavljuje u vašem prethodnom filmu koji je više okrenut baš Marini Abramović, dok ovaj potonji se bavi zaista njenom zaostavštinom, njenim uticajem na ljude ili što bi Marina vjerojatno rekla legasijem. Ali ta scena kada obilazi stan se nalazi u oba filma i ona je zaista antologijska. Je li vi tako mislite za tu scenu? Hvala, ali kako da kažem da pojasnimo genezu te scene. Marina je, odnosno Marinin PR, oni su došli da pripreme, kako da kažem, tlo za njenu beogradsku izložbu. I ta beogradska izložba čistača, ja sam je nazvao, reći vam posle kako, bilo u stvari kraj puta te izložbe, to je jedna franšiza koja je krenula, ta njena izložba. Da, je krenula po svetu i poslednja stanica je trebalo bude Beograd, gde se taj put zatvara i gde je to kao po prirodi stvari nekako normalno. Dakle, sve je krenulo, tu sve nekako i uvire ta cela stvar, taj krug se zatvara. I oni su poželjeli da imaju, pošto je Marina nesklona davanju ad hoc intervjua i ne znam i tako dalje i tako, oni su željeli da sa dva tako, ajde da kažemo, ozbiljne ili državne, kako hoćete, mislim, medija, naprave neki sporazum i tako dalje, pa su to učinili sa Politikom i sa RTS-om, a u RTS-u su naleteli na mene po nekoj prirodi stvari i njima je to bilo logično da me pitaju da li i tako dalje. I sad ja sam imao svojih razloga, jako sam se radovao o tome da ću imati priliku da sa njom na miru razgovaram, mislim i tako dalje i tako dalje. I onda, budući da sam stanovao i stanujem još uvijek 200 metara od tog stana u kojem sam snimao i budući da znam tu celu skasku njenu o može, ne može i tako dalje, ja sam znao da su taj stan kupili neki ljudi i da ti ljudi ne žive u Srbiji, ali da im je to tako, da su bili tu neko vreme, pa uglavnom nisu tu i oni taj stan obilaze sve na vreme ili nekog pošalju da obiđe, tako da mi je potpuno normalno da ona nije uspevala da uđe u taj stan ranije. Nema nikog unutra. E sad, tog dana kada sam sa njom počeo da razgovaram uopšte, tog dana sam doveo u tu zgradu ekipu svoju koja je tako ambulantna ekipa, evo kao ovi momci, dakle bez velike tehnike i tako dalje. Mislim i rasporedio sam ljude u ulaz, u lift, po hodnicima i tako dalje. I poželeo sam da, pošto ćemo svakako da ne uspemo i tako dalje, da ipak u toj nekoj šetnji, tom zgradom i tako dalje dobijem nešto. I onda smo se vozili kolima, onda sam ja rekao jednom momentu, ajmo sad Marina, tamo ona kaže, ajde, super, kao opet, kako da kažem, to mi je prosto tradicija kad ko dođem u Beograd, idem na tu adresu i onda smo mi prosto ušli i tako dalje. I tako se popeli do tog stana i onda je ona ispred tih vrata pokazujući mi kako je on, neće niko da i tako dalje, ona je kucala, onda je zvekirom kucala, onda je zvonila i tako dalje, i tako dalje, i kaže evo ti ih vidio i jedan put se iza tih vrata čulo ko je to pitanje i tog trenutka je meni postalo jasno da mi imamo film, da mi imamo film. I njen odgovor je meni bio tako, kao kažem, dramatično smešan, kao što vi kažete na neki način. Kad je ova pita ko je, a ovo zove sve neka Marina Abramović. To je kao ta situacija, neko kuca na vaša vrata, a vi pitate koja je s druge strane, kaže David Bowie, na primjer. A znate, mali, ono, moram da ispričam, znači kada je bila Julia Roberts na snimanju nekog filmu. Bila u Beogradu, Julia Roberts. Molim? Bila u Beogradu. Da, bila je u Beogradu i onda je bila scena da je Njusu, pošto je bila u hotelu, proganjali su je novinari i onda su je iznajmili kao pomoćni stan, negde gde ona htela da se sakrije, negde na Dorćolu. I onda jednom je otišla i nije mogla da ubode svetlo u toj zgradi u kojoj je bila i onda je pozvonila na pogrešna vrata u pola noći i neka gospođa je otvorila i otvorila vrata onu Julia Roberts. Tako da je ovo me malo podsjetilo. Možda se ličilo na to. A mogu da vam ispričam, mogu ja da vam bacim drugu triviju već, pa ćemo se vratiti na ovo. Recimo ja prodajem stan u kome živim, sada baš, i danas je, a moja žena je vajarka. Ona ima 3-4 uzora u istoriji umetnosti, a u ovom 20. veku, recimo, ne znam, Louis Bourgeois i Kiki Smith. Louis Bourgeois je, nažalost, preminula, a Kiki Smith je jedna od najvećih ostalih vajarki na svetu, i tako dalje, i tako dalje. I sad je danas došlo nekoliko ljudi da obilazi taj moj stan i tako dalje, a kako je dren tolicni koliki jeste, moja žena je sa svojom prijateljicom prosto se sklonila negde u tako dalje, dok su oni to obilazili i tako dalje, i šef parade tog obilazka je bio jedan gospodin koji se sa mojom ženom opraštao i pozdravio i kaže kako je taj stan tako i tako je, kaže vi mora da ste neki umetnici. Ona kaže ja sam vajarka, moj muž je već šta jeste. Šta je rekla, to me zanima. I tako dalje, pa evo ja ću vam potpuno analizirati tu stvar. I aha, kaže vi ste vajarka kao pa jel imate neke, i ona kaže pa kao eto imam uzore, meni je, ne znam, i tako dalje, i Kiki Smith, idi mi, dođi mi, i tako dalje. I on kaže, Kiki, i sad se otvore vrata naše spavaće sobe i iz spavaće sobe izlazi Kiki Smith, mislim, danas. Dakle, izlazi žena od 60 i nešto godina i tako dalje, zamandaljena, potpuno moja žena je potpuno u šoku, mislim, i tako dalje. Ona skida kapu i ta seda kose, i to je Kiki Smith, dakle, i tako dalje, koja je nekim nenormalnim okolnostima sa svojim, dakle, mužem, ispostavit će se da je njen muž iz Beograda, ne moram da ih reklamiram, ja sam sad i saznao kako se on zove i tako dalje. I on je došao potpuno slučajno sa svojom ženom da pomogne, pošto je bilo 4-5, da pomogne nekoj svojoj mladoj rođaki da se odluče da li će kupiti taj stan. E sad se vraćam, mislim, evo, znači dešava se. I zašto vam to pričam? Zato što je puno ljudi, puno novinara i ljudi koji su rekli ne, ti si to... To je režirano. To je režirano, mislim i tako. Evo ja sada kažem, evo, kao ni ova priča sa Julia Roberts, tako ni ova priča sa Kiki Smith su, evo, od ista, što bi Marina rekla, genuine. Starosrpska reč. Da, tako da je i ova priča sa tim ko je bila apsolutno istinita. I mi smo onda, ona je pitala, je li ja mogu da uđem? Žena rekla, pa, mislim, već kaj. I onda smo mi nahrupili unutra i tako dalje. I sad, to što jeste na neki način, kaže, ja, jeste, evo, to je taj plakar i sad na njoj otvara. Tamo gde se jadna sakrivala. U kome, da, su nju kada je bila mala zaključavali, za nju je to plakar mračni i tako dalje. Tako da se slažem. Ali negde se osjetio se taj potpuno terapeutski efekt. Tako je. I sad mi kad sam imao tu scenu, onda je meni bilo jasno da ću imati film i onda sam bez obzira na taj intervju nastavio prosto i naredne 2 godine sam imao film. Tako da to je veza između te 2 stvari. Naravno, mogao sam da taj film, taj ulaz u taj stan izbacim iz tog intervjua i da ga sačuvam samo za film, što bi bilo efektnije, ali prosto mi se učinilo da to nije okej, mislim, da publici Beogradskoj... Nešto sledeći je da dokumentarac o Kiki Smith. Da, sad ćemo sa njom. I da pozove rođaku Patti Smith. E sad, što se Patti Smith tiče? Ne, meni je pala na glavu, pala mi je na pamet priča kada je Patti Smith banula na izložbu Simonide Rajčević, tako da, eto, U stvari je lepo što je život tako nepredvidiv. Jeste, a inače Marinu etiketiraju ili već tako je da je u Njujorku ona jedna od te 4 njujorske vestice od kojih je Patti Smith jedna, da, Lori Anderson druga, ona treća i Cindy Sherman četvrta. I kad sam došao kod Marine kući u Njujorku, Ove 3 veštice druge su bile... Ne, evo sad ću vam reći, onda me onaj portir dole pitao, ili idete kod Cindy ili kod Marine? Mislim, ko je Cindy? Pa kao gospođa Sherman, mislim. I tako dalje. I onda mi je Marina rekla, pa jeste, ona stanuje tu gore. Da, a jako je simpatično kada Marina konstatuje da su đavoli ispred ulaznih vrata u zgradu. I sada znamo i za šta nju optužuju i sa čim je povezuju, mislim, potpuno apsurdne neke stvari. Mene zanima kako ste vi gledali na ta oprečna mišljenja kada je bilo priče da će tek da se otvori, stvari da Marinina izložba da će da dođe u Beograd. Kako vi posmatrate to? Ja mislim da je u Marininom slučaju najizražajnije. Zašto je neko prvi gde god ode, ali nikad u svom selu? Zašto je Marinu dočekala ta sudbina? Pa, sad, ruku na srce, Marinu takve priče na neki način prate od početka. Ne, kako bi se to nazvalo, kontroverzni, već bla bla i tako dalje. I ona je, budući da je, kako da kažem, njena teritorija i njeno oruđe i njena paleta je bol. I budući da je to upereno ka njoj i njenom telu, svom telu i tako dalje, to je prirodno moralo izazvati određene kontroverze. I sad moguće da ovo nije mesto gde bismo rastezali tu, kako da kažem, to testo o tome i tako dalje, ali je prirodno. Međutim, ono što je meni zanimljivo, ja to recimo nisam znao, da smo mi ovde u Srbiji ili u Beogradu toliki eksperti za satanizam. Mislim da je to, vi ćete naučiti iz napada na Marinu šta je u stvari satanizam. Puno se nauči. Od pentagrama preko, ne znam, i tako dalje. I tako, i to je za mene bilo, kako kažem, vrlo dragoceno iskustvo. Da znam da mi, kako kažem, suvereno vladamo tom materijom. Mislim, sad, kontroverze su proizilazile takođe iz političkih odluka, a to je bila odluka, pretpostavljam, naše premijerke ili vlade ili već ne znam koga, da se prevari i da pozove Marinu da dođe. I Marina je taj poziv prihvatila i sad su verovatno ljudi našli u prilično nebranom grožđu, jer ta njena stvar nije džabe. Ta njena stvar košta koliko košta, to je jedno. Drugo, autori te stvari koji su ekipa iz muzeja u Kopenhagenu i Stokholmu prosto nisu bili voljni da prave bilo kakve restrikcije u budžetu, odnosno posledično u izgledu i sadržaju te čitave stvari, te se ta izložba nekako na ovaj način morala odviti. I sad ta priča je isto jedna zanimljiva priča o kojoj se može možda snimiti nešto ko to bude želeo, kako je u stvari došlo do te izložbe. I najzad je došlo i ako čovjek sledi taj tok, ja mislim da je strašno dobro što se to dogodilo i mislim da je strašno dobro što je 60.000 onih preostalih neeksperata došlo i videlo tu izložbu i tako dalje i pritom jako puno mladog sveta. I ono što mislim da je najznačajnije što je Marina postavila jednu lestvicu izlaganja na jedan određeni nivo i sad mi se čini da bi umetnici koji stižu na red za svoje eventualne velike retrospektive u Muzeju savremene umetnosti moraju da traže sve bolje i bolje uslove jer je ta lestvica tu, znači hoću video projekcije, hoću dramaturgiju, hoću printove kakvi su pristojni, hoću dobro vođenje i tako dalje i tako dalje. Mislim da je to neki legat koji je ta izložba za sobom ostavila. Mislim, sad vidjet ćemo na koji način će se umetnici boriti za to, ali čini mi se da je to dobar razlog, kako bih rekao, da ta stvar na kraju krajeva više nije, kako bih rekao, više nije što su tome da čovjek prosto samo pokače svoje slike po zidovima. Ti zidovi eto nekom pripadaju, pa sad to, nego ta cela stvar je nekako zanimljiva. Borise, evo došao je red i da malo razgovaramo o vašem romanu Jugosloveni. Koja generacija se smatra poslednjim Jugoslovenima po vama? Koje godine su rođeni poslednji Jugosloveni? Sad ću vam kažem da kao što nisam ekspert za satanizam, tako nisam ni za Jugoslovene. To moram odmah da kažem na početku. Zato ste i napisali knjigu Jugosloveni. Ova se knjiga zove, da, ova se knjiga zove Jugosloveni, zato što baš evo se ne radi o Jugoslovenima. Radi se o grupi jedne dece koja letuju na jednom ostrvu krajem 60-ih i početkom 70-ih godina i ta deca su najrazličitijeg sastava, kako kažem, od Srba, Hrvata, Bosanaca i tako dalje, pa do Amerikanaca, Nemaca, Italijana i tako dalje, koja, zahvaljujući trenutku života u kom se nalaze, a to je taj korak iz kratkih ka dugačkim pantalonama, iz špilhozni ka minićima, iz baletanki ka štiklama, mislim i tako dalje, taj neki trenutak i to neko vreme u kome se oni nalaze u svetu njih čini jednom vrstom plemena. Jednom od njih pravi vrlo različite i komplikovane odnose i oni mogu, kao što sam rekao, biti Indijanci, mogu biti Mohikanci i tako dalje. Sam ja odabrao da su Jugosloveni zbog naročite geografije tog ostrva koje je blizu nekog drugog ostrva koje zove Goli otok, koja je blizu, kako da kažem, jedne igre koje se u to vreme zove šah, koja je blizu jednog geopolitičkog trenutka koji je neki odnos istoka i zapada, neka vrsta gozdane zavese, koji su sve to ti klinci nekako izbegli, mislim, i tako dalje. I zato sam ih ja nazvao Jugoslovenima. I u tom smislu ova knjiga nije ni jugonostalgična, čini mi se da nije ni nostalgična. Ona prosto, kako kažem, ima nameru da na neki određen način preispita taj trenutak kada čovek postaje, kad iz jednog životnog perioda ulazi u drugi i to sve zajedno kako može izgledati i kakve posljedice može doneti. Pa zanimljivo to sa tom Jugoslavijom i za teško je ne biti jugonostalgičan, čak i ja mislim i za generaciju ljudi koji nisu veliki deo života proveli u toj zemlji. Vi ste i režirali spotove za neke od najvećih bendova te zemlje, svedočili ste iz prve ruke toj sceni i muzičkoj, a evo sad i kroz priču sa Marinom i umetničkoj, onda čovjek kad vrati film i vidi Marinu, Nešu, sve te ljude, koncerte koji su se održavali i shvati da je to bilo neko potpuno drugo vreme na kojem mi sad imamo se kao da je u nekoj budućnosti, a ne u prošlosti, mislim, paradoksalno. Pa sad, da li ste razmišljali o tome? Da li, mislim, sad će vas sigurno mnogi pitati za tu jugonostalgiju zbog samog naslova romana, ali teško je meni, recimo, da ne pitam nekog, čekaj čoveče, pa zar ti ne želiš da se vratiš malo u to vreme? Ovo je apsolutno sjajno, ovo što ste rekli, to više izgleda kao budućnost nego kao prošlost. To je baš jedna strašno ovako zanimljiva teza, čak pozorišno, dramaturški, mislim i tako dalje. E sad, što se tiče jugonostalgije, mislim, nostalgija je inače i tragajući za, kako kažem, korenima sećanja i uopšte sećanjem, setom i nostalgijom kao emocijom, ja sam završio u jednom trenutku na Coney Islandu u Njujorku. I tamo sam, kao i mnogi drugi, verovatno, naišao na tu jednu rusku... Brighton Beach. Da, tako je. Da, tu jednu rusku gungulu koja tamo živi već nekoliko decenija, gde se dviju sred Njujorka, posle 10-ak stanica metroa, vidite, čirilične natpise, piše apoteka, mislim, nema farmacije, piše. Sveži čvarci. Kako sam došao tamo, tako što je moj sin u to vreme jako želeo da igra fudbal u Central Parku. Američki ili ovaj naš? Ne, fudbal, ovaj naš fudbal, da, ovaj soccer, da. I onda smo mi tražili fudbalsku loptu u Njujorku, neko ne, nemojte to, nego vi lepo, Brighton Beach, tamo u svakoj radnji ima to što vi hoćete i tako mi tamo dođemo. Posljedično dođem do Saše Genisa, za koga tako mislim, čitajući njegovu literaturu, da je između ostalog Rusi su eksperti za nostalgiju, pa tako i Saša Genis, jedan od eksperata. I sa njim sam razgovarao o tome kao dobro, evo, šta vi, šta ti misliš o tom i tako dalje. Vođen tom pričom da je nostalgija u našem jeziku, posle iskustva Jugoslavije i sa srpske i sa hrvatske strane, jedna gadna reč, jedan pežorativni atribut i onda se govori kao daj bre, on je jugonostalgičar, ovo je fuj jugonostalgičarka i tako je, kao da mi sad imamo neke bolje, neke svečanije i blistavije ideje, ali dobro, mislim. I rukovođen tim problemom, i tako je, pitam Genisa je li to tako i tako je, i sad mi je on rekao nešto što evo ja pamtim pa vam kažem, da je suština nostalgije jedna molekularna stvar, da čovjek ne može racijom da je ni poništi ni izazove. To je jedno stanje, jedna koja je vezana za uglavnom majčinstvo, hoću da kažem uglavnom osjećanje majke i neke pripadnosti nečega, onda za cveće, za korenje, za boju, za nebo, za drveće, za i tako dalje, pa onda za mirise, za hranu, za i tako dalje. I vi ne možete napraviti nikakav racionalnu odluku, neću ili hoću biti nostalgičan. To je prosto ugrađeno u nama. U genetski kod. Tako je. I sad, a pogotovo to vreme kad je čovjek odrastao i to vreme kada se prvi put sa nekim životnim situacijama nalazio i pokušao da ih reši u svoju korist, mora ostati ugrađeno kao, kako da kažem, kao izvesni kvalitet. U šta? U sećanje. Sad, sećanje je takvo kao što i znate, sećanje je varljivo, mislim i tako dalje i ono se posle izvesnog vremena prerađuje, modifikuje, derivira, mislim u nešto što kod nekog može biti umetnost, a kod nekog može biti mržnja, zlo, kod nekog može biti govna, kod nekog može biti ne znam već šta, mislim i tako dalje. U svakom slučaju taj proces stalno radi nekako u čoveku, a ja imam te sklonosti da budem prema određenim stvarima, ajde da kažem, setan ili i tako dalje. Sentimentalan ne bi baš teo da budem ili da kažem, ali da imam određeni i tako dalje i to se možda može iz ove perspektive učiniti, kako da kažem, taj svet se može učiniti možda malo preblagim ili pre i tako dalje, ali zapravo i nije jer je to zaista jedan poseban kosmos. Ova knjiga nema, kao pretpostavljam i sve druge knjige, nemaju nikakve veze s istinom. To je prosto jedna posebna istina, mislim, za sebe koja ima svoje zakone i svoje i tako. Ako bude zanimljiva i dobra, ona će imati svoje čitaoci i ljude koji u toj istini budu i hoće da je procenjuju. Ako nismo uspeli, pa nismo uspeli, mislim. Borise, ja bih htjela za kraj da vas pitam jednu stvar, pošto ste vi bili na samom izvoru 80-ih godina na novom talasu, čija plima se kasnije raširila i traje do dana danas. Ja znam da je vaš sin veliki ljubitelj Raško, jedan od vaših reizdanja alternativnog domaćeg roka, da je režirao neke spotove, između ostalog za Nežni Dalibor. Fantastičan spot. Da li vi danas uspevate da pratite muzičku scenu? Da li osjetite delić energije s početka 80-ih kod nekih bendova danas? Pa pratim, moram da vas razočaram. To sam želela da čujem. Da, pratim muzičku scenu, da, kako da kažem, istim intenzitetom. Naravno, moje iskustvo čoveka od 64 godine je puno veće nego iskustvo ljudi koji danas stvaraju tu muziku i potpuno je prirodno da ja sa sobom nosim kofere neke druge albume i neku drugu priču i tako dalje, ali evo, ako baš moram da kažem, a da ne pominjem mnogo imena, jer nekako, šta znam, čini mi se da to nije ni dobro sad, ni za njih, ni za mene, ali ono što mi se čini zanimljivim sada u ovom nekom smislu, to je neko etabliranje, neka pojava neke ženske snage. I čini mi se da su lagano cure preuzele i instrument, i kompoziciju i tako dalje. I možete, ako hoćete da se time bavite, možete pogledate u ovom ružnom terminu region, jer region, ne znam ni ja šta je, ali ajde region, u tom regionu ima strašno mnogo, kako kažem, te ženske siline u tom domenu. I jako bi se radao i mislim da će 2021. godina da zablista u tom smislu, da ćemo čak u muškim bendovima, vi kad imate po koju devojku koja i tako, ona doprinosi ne samo imidžu, mislim, nego doprinosi celom jednom, kako da kažem, drugom utisku. I evo, to bi bio moj neki... A hteo sam samo da završim i da kažem da je termin kreativne industrije danas, koji je tako prokažen, između ostalog i zbog njegove pozicije u nekoj proklamovoj politici, šta ćemo sa tim, čini mi se u stvari i nastao od novog talasa. Da je taj termin copyright industrija i tako dalje krenuo odatle, jer se pop kultura sa novim talasom odista kanalisala u novo novinarstvo, u novo pozorište, u novu muziku, u novi video, novu televiziju, novu radio i tako dalje. I da odatle, kad to pratite od 80-ih, doći ćete u ovom milenijumu do termina kreativnih industrije. Treba razbijati te mitove i za satanizam, i za jugoslovenstvo, i za kreativnu industriju. Sve smo to poredili. A kad smo kod termina, probili smo ih sve. Borise, mnogo vam hvala. Nema montiranja, ide sve, kobasica cela. Mnogo vam hvala, Borise, što ste bili gost. Čuli smo baš lepe i pametne stvari od vas. Dobro, evo, ja sam to vežbao već, ne znam, skoliko decenija. Hvala vama. Hvala. Bilo je ovo još jedna epizoda podcasta Nevermind. Vidimo se sledeće nedelje.